Zahvaljujući privatno-javnom partnerstvu, u općini Vojnić uskoro bi mogao zaživjeti projekt Kordunaška priča. Radi se o nastojanju da se stara vodenica iz 1938. godine obnovi, a oko nje uredi jedna vrsta kampa za zainteresirane turiste, ali i školsku djecu. U projekt su se na inicijativu vlasnika zemljišta uključile udruge, turistička zajednica te općina Vojnić. Mogućnosti za razne turističke sadržaje u Vojniću su brojne. Netaknuta priroda, ali i povijesne znamenitosti ovdje postoje. Nažalost, nisu dovoljno iskorištene, te je nekolicina entuzijasta odlučila pokrenuti stvari. Posebnost je upravo i ta što taj mlin datira iz 38. godine, kad su ga seljani zajedno ovdje napravili, njih jedno oko 40 domaćinstava, i koji su ga isto tako koristili sve do nekakvih 93. i 94. godine bio korišten. Međutim, ovaj sad period, i upravo ja to pokušavam da ga pokrenem ponovo, mi smo unutra postrojenje kompletno promijenili i mlin imat će mogućnost za rad. Kroz nekih mjesec dana bit će u pogonu ovoga postrojenja da radi, da melje žito. A ono što je još interesantno nas danas sviju za mlade. Mladi se ovdje okupljaju, igraju nogomet, lože vatru, peku roštilj, zezaju se, slave rođendane, i sve ostale neke prigode koje djeluju, tako da je to nama interesantno da se mladi ovdje okupljaju i želimo tako i nastaviti. Ideja je nastala baš ovdje kod ove vodenice gdje se sada nalazimo, blizina glavne ceste koja vodi prema Sisačko-moslavačkoj županiji. Dala je rezultat da napišemo ideju gdje bi ovaj prostor ovdje koji vidimo i na kom se nalazimo postao jedna vrsta izletišta, svratišta za putnike, prolaznike, i jedna od glavnih ideja u tom svemu je razvijanje dječjeg turizma, gdje su ovdje jako dobri potencijali za djecu. Ne, blizina je mjesta, blizina puta, a ni tako u divljini koliko se čini dok smo ovdje. Koristili bi se ljudski i prirodni resursi iz lokalne zajednice, a ideja se javila prilikom provođenja projekta Šišmiš, odnosno kampa za djecu koji je i prošlog ljeta održan na Muljavi. I naravno da ćemo nastaviti i na daljnje i europske fondove pokušati zajedno u partnerstvu, što nam daje jednu snagu i jačinu gdje je više dionika uključeno u razvoj jedne poslovne ideje. Nedavno je u Vojniću počela djelovati i turistička zajednica koja će sigurno pružati pomoć svim dobrim idejama, tako i ovoj. Ono što ćemo se truditi je iskoristiti u prvom redu baš ovakve lijepe, predivne, prirodne resurse kojih u Vojniću ima mnogo, i promovirati ih, podržavati kako već budemo znali i mogli. Znači, osim samo ovog mjesta, definitivno je važno spomenuti i spomenik na Petrovoj gori, pa nakon toga i za sada jedini smješani kapacitet lovački dom Muljava, i tako to. To je ono što za sad imamo. Udruge koje se nalaze na ovom području trenutno su najveći nosioci nekakve zabavne, kulturne ponude, tako da ćemo i surađivati s njima. Grob posljednjeg hrvatskog kralja Petra Svačića, koji je poginuo na Petrovoj gori u 11. stoljeću, Pavlinski samostan iz 13. stoljeća, Draškovićev stol, a zatim i novija povijest, ona iz Drugog svjetskog rata, sve to možete pronaći ako prošetate šumom koja okružuje općinu Vojnić. Zbog iznimne krajobrazne vrijednosti, središnji dio gore je zaštićen 1969. godine, a rad turističke zajednice sigurno će biti usmjeren na promociju svih nedovoljno iskorištenih turističkih bisera.